o mnogim teološkim problemima današnjice, o mnogim raspravama i o mnogim drugim religioznim pitanjima, slušajte emisiju Questiones de Quodlibet. Dragi slušatelji Radio Marije, dobro vam večer i hvaljen Isus i Marija. S vama je u studiju Emanuel Mates Bogoslova, kao tehnička podrška gospođica magister Ena Abjanić. Pozdravljamo vas iz studija Radio Marije Makedonije i ujedno se ispričavam zbog ovoga maloga kašnjenja. Naime, malo sam zanemario nedjeljni vozni red autobusa, pa se sve to jedno s drugim poklopilo. Ali vjerujem da mi nećete zamjeriti i da ćete usprkos kašnjenju biti s nama večeras u programu Radio Marije u emisiji Questiones de Quodlibet. Večerašnja emisija posvećena je upravo ovim danima sviju svetih i dušnome danu kojega sutra slavimo, pa će stoga ova emisija biti posvećena eshatološkim pitanjima i to s gledišta katoličke teologije, katoličke dogmatike. Međutim, kako se radi o ljudskosti, odnosno o čovjeku, o njegovoj smrti, o njegovom kraju ovog životnog puta, ovo pitanje nije tek dogmatsko i nije tek teološko, već je dapače još više pitanje antropologije. No prije nego li krenemo, ukratko ćemo samo poslušati dio litanija sviju svetih, koje ukazuju upravo na ono što danas slavimo, a to su svi sveti. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham. Dobrodošli nazad, dragi slušatelji. Evo, upravo ovaj kratki odsjek iz litanija sviju svetih na izvrstan način opisuje današnju svetkovinu sviju svetih i zapravo najavljuje i onu sutrašnju svetkovinu, a to je svetkovina dušni dan, kada se spominjemo svih naših vjernih i onih koji su napustili ovaj zemaljski život i pridružili se u zagrljaj Ocu. Pa upravo u tome kontekstu nastavit ćemo razmatrati. Naime, čovjek je uvijek nemiran kada je u pitanju njegova budućnost. Pitanja o onome što slijedi sutra, odnosno o smrti čovjeka, takva pitanja šokiraju čovjeka te ga otkrivaju kao ograničeno biće. Time čovjek otkriva da ono prije i ono sada bitno uvjetuju ono sutra. Dakle, time čovjek pokazuje da on nije samo jedno biće koje je upalo samo tako u ovaj svijet, nego da sve ono što je ljudska civilizacija dostigla prije njega i sve ono što će on svojim životom doprinijeti toj civilizaciji bitno obilježiti tijek čovječanstva. Možda će to biti samo jedna mala kap u bogatstvu toga čovječanstva, ali bez te kapi, kako kaže majka Tereza, i taj ocean bi bio manji. I upravo tu eshatologija želi odgovoriti u svjetlu Božje vizije čovjeka. Eshatologija produbljuje ovostranost, ali upire pogled u onostranost. Tako, eshatologija budi nadu i vjeru da Bog, one koji ga ljube,
nagrađuje vječnim životom. Svakako, rođenje čovjeka je prvi korak prema umiranju. I tako čovjekov nemir izvire iz tih egzistencijalnih pitanja s kojima se susreće. I upravo je to taj antropološki temelj eshatologije koji ima 4 značajne točke. Prvo je da čovjek u svome životu očito vidi proces umiranja. Očito vidi umiranje licem u lice. Međutim, iako čovjek vidi umiranje, on sluti da u smrti nije kraj. I tako zapravo čovjek upada u 3. točku, a 3. točka je traganje za smislom. Čovjek shvaća da ne bi bilo smisla, ljudski život ne bi imao smisla ako bi sve završavalo fizičkom smrću. I tu je onaj unutarnji glas koji zvonca u svim ljudima gdje mu govori pomalo u sebi da nije to kraj. Ima nešto i iza toga što često naši ljudi znaju reći. Osim ovog antropološkog uporišta, s druge strane stoji i kristološko uporište, koje je također temelj eshatologije, jer Krist sam jest ono spasenje. Tako, naše umiranje zapravo postaje umiranje s Kristom. Moja smrt postaje dio Kristove smrti. I sam Krist je ono nebo za one koji ga ljube, ali i pakao za one koji ga ne ljube. Čistilište za one koji ga ljube, ali ga nesavršeno ljube. I za one koji se čiste. Promotrimo, dragi slušatelji, naziv, odnosno porijeklo riječi eshatologija. Riječ eshatologija dolazi od grčke riječi eschatos i ono može imati 3 značenja. Prvo značenje je eschaton i to je zapravo prijelaz ovoga našega brojanja vremena, grčki to zovemo kronos, u božansko brojanje vremena koje se naziva kairos, što bi u prijevodu značilo ljubav. Dakle, tek onda kada naše brojanje, kada naše mjerenje, kada naše procjenjivanje prijeđe u procjenjivanje ljubavi, onda se događa onaj eshatološki događaj. Drugi vid je eschatos, gdje u središte dolazi trojedini Bog, jer sam je trojedini Bog subjekt eshatologije, odnosno glavni glumac pod znacima navoda eshatologije. I treći vid eshatologije je u porijeklu grčke riječi eshata. Na taj način zapravo označava događaje koji će se ostvariti u posljednjem trenutku. I ovaj vid ima također 3 vida. Prvi je onaj opći vid, odnosno opća eshatologija, koja promatra Kristov dolazak, uskrsnuće i sud. Drugi vid je konačna eshatologija, gdje se promatraju događaji nakon općega suda. I treći vid je srednja eshatologija, gdje se promatra međurazdoblje. Pojam eshatologije skovao je protestantski teolog Abraham Kalova u 17. stoljeću, ali je taj termin prihvaćen tek u 19. stoljeću. Tako, eshatologija kao traktat dugo je nosila naziv De Deo Consumatore ili De Novissimis. Prvi eshatološki traktat napisao je biskup Julije Tolecki 688. godine i naslovio ga je Prognosticon futuri seculi, što bi značilo najava, odnosno prognoza budućih vjekova. U skolastičkim manualima eshatologija se dijelila na individualnu eshatologiju, koja je podrazumijevala događaje od pojedinačne smrti čovjeka do konačnog Kristovog dolaska, ili pak komunitarnu ili kozmičku eshatologiju, koja se tiče drugog Kristovog dolaska kada će svi uskrsnuti i kada će se svima suditi. Benedikt XII. Izdaje konstituciju Benedictus Deus 1336. godine, što je zapravo glavni traktat eshatologije sve do 20. stoljeća, što zapravo
ukazuje na zapostavljenost eshatologije u samoj teologiji. Dakle, od 14. stoljeća pa sve do 20. stoljeća među jedinim traktatima o eshatologiji. Danas pak u eshatološkom smislu sve vrvi od literature. Pitamo se također kako eshatologija govori. Moramo priznati da je eshatologija disciplina kojoj je drago neznanje, jer eshatologija je svjesna da stoji pred onim što, kako kaže Sveti Pavao, oko nije vidjelo, uho nije čulo. Eshatologija rado koristi slike, simbole, znakove. O samom načinu govora eshatologije Pannenberg i Greshake primjećuju da govor eshatologije ima nekoliko karakteristika. Prvo je forma kojom se posreduju eshatološke činjenice. Dakle, eshatologija koristi svojevrsne slike kako bi posredovala jednu činjenicu. Eshatologija se trudi koristiti prikladnije izraze kako bi osvijetlila simbole vjere. Također, eshatologija, iako govori u simbolima i u metaforama, to nije ipak samo ono što eshatologija posjeduje. Tako, eshatološki govor nije neka reportaža kako je u onostranosti, već je to proročki govor koji ostaje vjeran Kristovim obećanjima. Tako, temelj eshatološkog govora jest nada da će Bog ispuniti svoja obećanja. Stoga je eshatologija prije svega govor nade da će Bog ispuniti obećanja dana svojim vjernicima. Nada da će Bog ispuniti to obećanje daje posve novi pristup i smrti, i životu, i slobodi, i milosti. No, zasigurno da Bog ostaje vjeran, jer Bog samoga sebe ne može zanijekati. Ali eshatologija je i govor vjere, jer eshatologija pretpostavlja vjeru. Prisjetimo se da čitava dinamika Staroga Zavjeta odvija se kroz vjeru. Izraelci žive sadašnjicu i to zauzeto i tek onda podižu oči prema nebu i tome nebu se oni nadaju. I tako crkva isto živi. Živi današnjicu, ali upire svoj pogled u nebo. Tako je eshatologija govor o sadašnjosti, ali i govor budućnosti. Valja uzeti u obzir i važne biblijsko-teološke tvrdnje bez kojih eshatologija ostaje krhka. Prvenstveno treba promotriti citat iz 1. Timotejeve poslanice, gdje se govori kako Bog želi da se svi ljudi spase po Isusu Kristu i to je ta nada. Prisjećamo se onoga što nam je Bog rekao u knjizi Postanka. Ma svi su ljudi grešni. Za spasenje je potrebna s jedne strane vjera, ali s druge strane krštenje i Euharistija. Kršćanin se nada da će Bog sve ljude učiniti dionicima božanskoga života i zato crkva moli za spas sviju s nadom da Bogu ništa nije nemoguće. Papa Pio IX naučava o onima koji nisu nikada čuli o Bogu i o njihovu spasenju. Jer nitko sebe ne može spasiti. Spasenje je Božji dar i u takvim slučajevima Bog može spasiti i onoga koji ga nije izričito prihvatio, ali zato jer o njemu nije ništa niti čuo. Na tome tragu i poznati njemački teolog Karl Rahner govorit će o takozvanim anonimnim kršćanima. O kršćanima koji nisu čuli o Isusu Kristu, ali usprkos tome žive kao da su kršćani, jer poštuju univerzalna načela morala koje posjeduju svi ljudi, bilo oni kršćani ili ateisti. Važan element za spasenje jest pripadnost crkvi. Sjetimo se samo Ciprijanove rečenice Extram ecclesiam nulla salus.
izvan crkve nema spasenja. Mnogi moderni teolozi koji, rekao bih i to odgovorno tvrdim, bez velikoga znanja o crkvenoj teologiji, smatraju kako je danas suvišno govoriti o stojanju, odnosno suvišno je reći da ova Ciprijanova rečenica i dalje stoji, ali ona stoji i danas. Jer upravo u kontekstu nepoznavanja Krista, ljudi se, kako već rekoh, iako nisu kršćani, iako nisu pripadnici crkve, mogu spasiti ukoliko Bog to odluči tako. No, ako je netko čuo za Krista, ako ga je netko imao prilike upoznati, ali nije htio ga upoznati, onda nažalost ova rečenica stoji. Izvan crkve nema spasenja. Drugi važan element jest i krštenje, koji je redoviti put. Papa Inocent III kaže da onaj koji umire u istočnom grijehu, a znamo da krštenje briše istočni grijeh, neće zadobiti spasenje. I draga braćo i sestre, to je vjera crkve. No, znamo li mi da Bog ne može oprostiti grijeh? Ne kao izuzetak, već kao otkupljenje. Dakle, ponovno, kao što rekoh, esatologija kao govor nade tvrdi ono što Bog je obećao svojim vjernima, ali ne tvrdi da Bog ne može učiniti još nešto izvan toga. Svakako treba uzeti u obzir i teologiju o duši. O duši danas nije lako govoriti, jer govor o duši je danas dosadan. No, važno je razlikovati kršćansko shvaćanje od drugih shvaćanja duše. Kršćansko shvaćanje razvija se i sažima u 3 riječima. To shvaćanje je novo, originalno i jedinstveno. Službeni nauk oblikovan je 1336. godine s papom Benediktom XII i konstitucijom Benedictus Deus, a on glasi: razlikujemo dušu i tijelo. Smrt je stoga viđena kao odvajanje duše i tijela, a duša, pošto se odvoji od tijela, odlazi u nebo gdje čeka posljednji sud kada će se ponovno sjediniti s tijelom. Toma Akvinski, najpoznatiji učitelj crkve, kako ga nazivamo doktor Angelicus, anđeoski doktor, kaže da je duša forma corporis, što je izazivalo teologe da misle da je duša smrtna. Međutim, taj problem riješen je na 5. Lateranskom saboru, koji kaže da je forma besmrtna, jer je forma nosivi element duše. Tako se odbacio i dualizam, ali i monizam, a naglasila se dualnost, da je duša besmrtna, a da je tijelo smrtno. Kongregacija za nauk vjere je 1979. godine izdala dokument u kojem govori da duhovni element, odnosno duša, obdarena sviješću i voljom, nastavlja subzistirati, odnosno postojati samo kao ljudsko ja, ali bez tijela kao sastavnoga dijela. U tom kontekstu duša, dok je bez svoga tijela, zauvijek žudi prema svome tijelu. Zanimljivo je promotriti i Martina Lutera, koji smatra kako Sveto pismo ne naučava besmrtnost duše, već samo uskrsnuće tijela. I time smatra da je katolički nauk odraz filozofskih utjecaja, čime se tijelo omalovažava. Većina protestantskih teologa smatra kako cijeli čovjek umire od smrti kada ulazi u stanje sna, stanje vječne sadašnjosti, stanje u kojemu se ništa ne događa. Međutim, manji dio istih protestantskih teologa smatra da čovjek biva uništen u smrti, ali samo da živi u Božjoj uspomeni. Uskrsnućem od mrtvih, Bog čovjeka nanovo stvara, iz ništavila ga poziva u postojanje. Jedan od najpoznatijih protestantskih teologa, Moltmann, ne prihvaća ni jednu ni drugu teoriju, već smatra kako ostaje duh koji označava i daje cjelovitost i formu. Taj duh nije besmrtan sam po
po sebi, već Bog duhu daruje besmrtnost. Idemo sa jednom glazbenom pauzom. Evo nas ponovno natrag nakon kratke glazbene pauze i nastavljamo sa našim razmatranjima. Da se još malo samo vratimo na ono što smo prije govorili. Govorili smo o protestantskom shvaćanju uskrsnuća, odnosno smrti, odnosno prijelaza u vječni život. Pa smo vidjeli kako zapravo u samome protestantizmu tijelo je na neki način jako stavljeno sa strane i smatra se, pod znacima navoda naravno, kao nužno zlo. No da vidimo što katolička teologija govori o uskrsnuću tijela. U carigradskom vjerovanju svake nedjelje molimo, vjerujemo da će Krist doći i da će suditi žive i mrtve. Jesmo li ikada razmišljali o onome što u samome vjerovanju govorimo? Dakle, vjerujem da će suditi žive i mrtve. Kasnije ćemo nastaviti, vjerujem u uskrsnuće tijela. Dakle, slavni Kristov dolazak u teologiji se naziva parozijum, a riječ paruzija označavala je ulazak kralja u grad gdje taj kralj koji dolazi u taj grad namjerava učiniti velike promjene. Tako i Kristov drugi dolazak. Kristova paruzija će napraviti tolike promjene, preobrazit će sve da nećemo prepoznati stvarnost koju do sada poznajemo. Sveto pismo nas već sada upozorava da čast Kristova dolaska nam je nepoznat, ali će ga svi spoznati, svi će ga vidjeti. Usprkos tome, Bog nam daje znakove da prepoznamo taj dolazak, a nekoliko je tih znakova. Prvi je propovijedanje evanđelja po cijelome svijetu. Drugi znak je opća apostazija, odnosno opće nevjerovanje, vrijeme kada nitko više neće vjerovati. Vrlo zanimljivo. Treći znak je pojavak Antikrista i četvrti znak je obraćanje Židova. U tome smislu treba promotriti uskrsnuće tijela. Kao što sam rekao,
ispovjedamo da vjerujemo u uskrsnuću tijela. O uskrsnuću u Svetome pismu svjedoči nam Šeol, a Šeol je bilo mjesto gdje su odlazili mrtvaci. Također o tome nam u Starome zavjetu svjedoči Ilijino uznesenje, svjedoči nam uskrišenje koje je činio Ilija. I sve je to nagovještaj koji će biti ispunjen u Novome zavjetu. U Novome se pak zavjetu mišljenja o uskrsnuću razilaze između saduceja, koji ne vjeruju u uskrsnuće, i farizeja koji vjeruju. Ali farizeji, iako vjeruju u uskrsnuće, smatraju da se to uskrsnuće tiče samo Židova. Isus se ograđuje od ovih mišljenja te nagovješta da će svi uskrsnuti. Ali uskrsnut će neki na spasenje, neki će uskrsnuti na osudu. Oci prve crkve našli su se pred problemom platonizma, koji je smatrao tijelo zatvorom duši kojeg se treba riješiti, te općenito su materiju promatrali propadljivom. Njoj nisu pridavali vječnost. I oci su se tome suprotstavljali kroz 4 razloga. Rekli su, ma ne, tijelo nije loše, tijelo nije zatvor duše, jer sam Bog stvoritelj može, ako hoće, ako želi, može uskrisiti i materijalne stvari. To je prvi, takozvani teološki razlog. Drugi, kristološki razlog, kaže kako sam Krist je bio čovjek, sam Krist je posjedovao tijelo, sam Krist je posjedovao materiju i zato je tu materiju posvetio, što bi došlo zapravo do njekanja samoga sebe ako bi smo mi materiju smatrali negativnom. Treći razlog je antropološki razlog, jer čovjek je jedinstvo duše i tijela i svako dijeljenje duše od tijela ili tijela od duše ništilo bi ljudskost, odnosno ništilo bi čovještvo čovjeka. Čovjek više ne bi bio čovjek, jer konstitutivni element čovještva u čovjeku jesu da je on jedinstvo duše i tijela. I četvrti, liturgijski razlog jest taj da praksa kršćana da pokapaju tijela i da štuju relikvije svetaca ukazuje na pozitivno vrednovanje tjelesnosti, ispričavam se. Pitamo se također, i to s pravom, kako će izgledati uskrsno tijelo. Događaj preobraženja Kristova i Krista kojega su apostoli vidjeli nakon uskrsnuća su modeli kako će naša tijela izgledati. I nakon uskrsnuća sva će tijela biti besmrtna i nepropadljiva. Dakle, i dobri ljudi i loši ljudi nakon slavnog uskrsnuća će dobiti besmrtnost i nepropadljivost. Ali samo tijela pravednika će biti nagrađena jasnoćom i ljepotom. Karakteristike uskrslog tijela, pored ovih glavnih, jesu produhovljenost, besmrtnost, netrpnost, prozračnost i lakoća kretanja. Sjetimo se samo Krista koji ulazi u sobu bez da otvori vrata nakon uskrsnuća. Idemo dalje pa ćemo promotriti Božji sud ljubavi. U vjerovanju molimo kako će Krist opet doći i suditi žive i mrtve. U ovome slučaju sud može imati 2 učinka. Ili spasenje, ili propast. Trećeg puta nema. Svakako razlikujemo posebni sud koji se događa nakon smrti pojedinca i opći sud koji će se zbiti prilikom Kristovog drugog dolaska. Pitamo se također, ima li smisla da se istome čovjeku 2 put sudi? I u tome kontekstu treba reći da opći sud neće mijenjati odluke posebnoga suda, već cilj općega suda je obznaniti svima odluke posebnoga suda. Govor o sudu je čest u Svetome pismu. Pa vidimo kako je Bog sudac Izraelov. Vidimo kako u slikama da se odvajaju jarci od ovaca
odvajanje žita od kukolja. Svakako, vrhovni sudac je Bog, jer jedino on može u potpunosti proniknuti čovjekovu nutrinu, vidjeti sve poveznice i nagone koji su utjecali na učinjena djela. Nekom logikom stvari rekli bismo da će Otac suditi, ali, dakle, Bog Otac, ali tome se protivi vjerovanje u koje molimo da će ipak Krist doći i suditi žive i mrtve. Otac želi da Krist sudi svijetu, i to iz dva razloga. Prvi razlog je jer Otac želi da čovjeku sudi netko tko je njemu najsličniji, da mu sudi netko tko je s njim živio, te tko pozna sve njegove probleme i sve njegove nedaće. A znamo da je Krist bio čovjekom i zato je Krist zato najprikladniji. Drugi razlog zašto će Krist suditi svijetu jest taj jer je Krist dostojan suditi, jer je u križu savršeno pokazao poslušnost Ocu, ali je i na križu pokazao ljubav Očevu prema svijetu. U svakome kontekstu ne smijemo zaboraviti ulogu Duha Svetoga koji će u trenutku suda upaliti svjetlo Kristovo, a to svjetlo će prokazati sva naša djela, bila ona dobra, bila ona zla. U tome kontekstu dogodit će se uništenje i preobrazba svemira. Svetopisamski tekstovi govore o novoj stvarnosti. Ti su tekstovi jako komplicirani i teški za tumačenje. Svakako da će preobrazba svijeta biti plod Božje svemoći. U ovome smislu kroz povijest su postojale dvije struje. Ona koja smatra da će ovaj svijet u potpunosti biti uništen i da će nastati potpuno novi svijet, te druga struja koja smatra da će ovaj stari svijet biti preobnažen i obnovljen. Naravno, mi vjerujemo i prihvaćamo ovu drugu struju, da će ovaj isti svijet biti preobražen. Na posljednjem sudu, kako sam već rekao, jedni će zadobiti vječnu radost, a drugi vječnu propast. Ovisi o prihvaćanju Božje ponude ljubavi. Onaj tko prihvati, spašava se, a onaj tko ne prihvati, samog sebe osuđuje na propast. I u tom kontekstu pitamo se što treba prihvatiti, odnosno koje su to, recimo to tako, najviše radosti koje bi me donijele do vječne radosti s Kristom. U Svetome pismu je, kako sam već rekao, pogotovo u Starome zavjetu, prisutna dinamika obećanja i ispunjenja, odnosno Bog obećava i kasnije narod iščekuje ispunjenje tog istog obećanja. Stoga je najviša radost čovjeka Staroga zavjeta u ispunjavanju Božjega nauma. Sjetimo se Abrahama, sjetimo se Mojsija, koji su čitav svoj život dali Bogu i upravo zato jer su čekali ispunjenje obećanja koje je Bog dao njima. Mojsije je čekao obećanje, zamislite ovo, koje je Bog dao Abrahamu. I tu je prošlo 100 godina između Abrahama i Mojsija i Mojsije je i dalje vjerovao da će to obećanje biti ispunjeno. Međutim, situacija se pomalo mijenja nakon sklapanja saveza Izraela s Bogom. Zato je sada najviša radost obdržavanje toga saveza. Novi zavjet kao ispunjenje donosi najvišu radost u liku Krista. Dakle, najviša radost je sam Isus Krist. Tko njega prihvaća dospijeva vječnoj radosti. U Svetome pismu osnovni pojmovi za vječnu radost su baština, nebo, slava, život. I zato je važno prihvatiti i ljubiti Krista kao osobu, ne kao pojam, kao pojavu, već doista kao osobu, kao prijatelja, da bismo dospjeli vječnoj radosti.
Nebo je za čovjeka, dakle, stvarnost koja je uvijek prisutna. Ali vrlo lako pitanje neba može postati prazno i može postati nebitno onda kada nam Bog postane beznačajan. Čovjek danas kao da se posve posvetio zemlji, te se govor o nebu više čini kao iluzija, kao izmišljotina. Nebo se često kroz povijest shvaćalo kao bijeg od zemlje, no istinsko nebo ispunjeno je i Bogom i čovjekom. Ono nije nedostižna stvarnost, nego stvarnost koja prožima sadašnjost. Nebo je stvarnost vječne radosti. Nebo je stvarnost vječnoga gledanja Boga licem u lice. Dok sam slušao predavanja iz kolegija esatologija na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu, jedan je kolega, uz Afrikanciji naravno, pitao: pa daj čovječe, pa neću Boga gledati čitavu vječnost licem u lice. Ali i to me podstaklo na jedno razmišljanje. Na razmišljanje razlike između enigme i između misterija. Dakle, Bog je misterij, a enigma je stvarnost koja je vrlo komplicirana, koja je vrlo složena, koju je vrlo teško proniknuti i do kraja razumjeti. Ali usprkos tome, dođe trenutak kada se toj enigmi nađe rješenje. Poput nekakve matematičke jednadžbe koju stoljećima nitko ne može riješiti, ali cup, odjednom nađe se rješenje i za to. S druge strane, Bog je misterij, a misterij je nešto što nikada, ama baš nikada, ne možemo do kraja proniknuti. I upravo zato je vječno gledanje Boga, dakle upravo zato vječno gledanje Boga nikada ne može postati dosadnim. Jer što ga više gledam, što ga više promatram, to više zapravo spoznajem da ja o njemu ništa ne znam. I želim stalno iznova otkrivati njegovu ljubav i njegovu dobrotu. I ne bojte se, draga braćo i sestre, neće nam biti dosadno ako dođemo na nebo. Htio bih se također pozabaviti i pitanjem čistilišta. Čistilište je među našim vjernicima, katolicima, vrlo zanimljivo, a čini mi se i često puta pitanje koje do kraja nije svima jasno. Osnovna pretpostavka o čistilištu počiva na kršćanskoj svijesti o postojanju grijeha koji su oprostivi i koji su neoprostivi. Pa se pitamo, što se događa s onima koji umiru u lakom grijehu? A budimo realni, kršćanski je život najčešće isprepleten takvim lakim grijesima. Oci prve crkve, iako nisu imali razvijeni nauk o čistilištu, vjerovali su da postoji čistilište. I dva su glavna motiva iz Svetoga pisma koji nam govore o tome čistilištu. Oni pokazuju da je potrebno očistiti se od lakih grijeha, jer, kako kaže druga knjiga Makabejaca, ništa nečisto ne može ući u kraljevstvo Božje. Nauk o čistilištu nije u suprotnosti sa Svetim pismom. Iako ga se ne može dokazati citatima, dokaz postojanja čistilišta je duh cijeloga Svetoga pisma. Prije Augustina vjerovalo se da su pokojnici do posljednjega suda u krilu Abrahamovu. Tako Augustin razlikuje 4 vrste ljudi. Prvo su savršeno dobri ljudi koji zadobivaju blaženstvo. Drugo su savršeno zli ljudi koji odlaze u pakao. Treće, to su nepotpuno dobri koji prolaze kroz ispitivanje kao kroz oganj. I četvrto su nepotpuno zli koji trpe blaže muke nego oni potpuno zli.
Čistilište se događa u razdoblju između individualne smrti i posljednjega suda. Tako, drugi Lionski sabor 1274. godine svečano definira dogmu o čistilištu koju kasnije potvrđuje i Ferentinski, ali i Tridentinski sabor. Govor o čistilišnim kaznama je danas neprihvatljiv, jer se dobiva dojam da Bog muči čovjeka kako bi čovjek zaslužio Boga. Sveti Toma smatra kako grijeh po naravi traži kaznu. I u tome kontekstu razlikujemo dvije vrste kazni. Prva je samokažnjavanje, a druga je izvana nametnuto kažnjavanje. Čistilišne kazne su po naravi i samokažnjavanje i izvana nametnuto kažnjavanje. Krivnja je posljedica grijeha. Stoga, onaj koji griješi samog sebe kažnjava jer ima krivnju savjesti i to ga muči, to ga gnjavi i to je to samokažnjavanje. S druge pak strane, grešnik dolazi pred Boga osjećajući tu krivnju i taj ga susret s Bogom razotkriva. A to razotkrivanje njegove krivnje u grešniku izaziva bol i čovjek shvaća ma kako sam mogao biti glup. I to je ta vanjski nametnuta bol, jer je ona vanjski nametnuta utoliko što samo gledanje Boga u grešniku izaziva krivnju koja ga boli, jer je uvrijedio Boga, shvatio je da je učinio glupost. Zamislimo si to kao nekakvu jaku svjetlost, Boga kao jaku svjetlost koji i ta svjetlost prodire naše tijelo, a naši su grijesi kao crne točkice po našemu tijelu. I svjetlo udara kroz ona mjesta gdje je čisto, a one točke, oni grijesi ostaju kao crne točke na svjetlu. I ja u takvoj prozračnosti, u takvoj svjetlosti vidim sebe razotkrivenog u potpunosti. I tu mene boli duša, boli savjest, boli me sve jer sam učinio nešto što zapravo nisam htio učiniti. Napravio sam glupost zbog koje se kajem. I to je to vanjski nametnuto kažnjavanje. Ne uzima Bog bič u svoje ruke pa udara grešnika da ga kazni zbog malih grijeha, nego ga zapravo njegova dobrota, Božja ljubav ga tjera da on sam osjeti kaznu. U čistilište dolaze vjernici kojemu je oproštena sva krivnja, ali su ostale vremenite kazne. Grijeh, dakle, osim što vrijeđa Boga, ima i društvenu dimenziju, jer ranjava i bližnjega. Ma sjetimo se samo kad nekoga slažemo, kad nekoga prevarimo. Ne samo da smo sagriješili protiv Boga, sagriješili smo protiv i čovjeka. Sjetimo se onog satnika koji je došao u hram gdje je molio onaj farizej pa je rekao: Bože, hvala ti što nisam kao ovaj tamo dolje. A on je molio: Bože, sagriješih protiv neba i protiv zemlje. I svaki naš grijeh nije samo grijeh protiv neba, već je i grijeh protiv zemlje. I to su te vremenite kazne. I zbog toga trpimo čistilišne kazne. Čistilište nije mučilište, već događaj ispostavljanja savršenoga odnosa. Događaj na neki način gdje se naši odnosi još bolje kristaliziraju, gdje se pročišćavaju da budemo po znacima navoda na čistom. Hans Urs von Balthasar, švicarski poznati teolog, kaže da je čistilište spasonosna kirurgija duše. Vrlo je važno uzeti u obzir i molitve nas živih za spasenje onih mrtvih. Vjernici na zemlji ne mogu moliti egoistički, nego uvijek moli i za spasenje duša u čistilištu. Prema naučiteljstvu postoji takozvana riznica opće crkve, u kojoj se nalaze Kristove zasluge i zasluge svetaca koje spasonosno djeluju za duše u čistilištu. Kad vjernici mole za duše u čistilištu, otvaraju se toj riznici koju je Krist povjerio crkvi. Tada osobna molitva participira na objektivnoj molitvi crkve i time mi svojim molitvama možemo pomoći dušama u čistilištu, jer se vremenite kazne čiste molitvom
pokorom i dijelima milosrđa. Čistilište je također susret. I to susret s Kristom kojega se čovjek navikava istinski ljubiti. Dakle, u čistilište odlaze ipak pravednici, ali pravednici koji nisu potpuno pravednici, semi-pravednici, polupravednici, koji se uče, kako kaže, uče i navikavaju da istinski ljube Boga. I danas se općenito smatra kako je nemoguć odnos s pokojnima. Ali molitva za pokojne, dobra djela, odnosno djela milosrđa, pokora, prilika su za poboljšanje odnosa s pokojnima. Ali ne samo s pokojnima, već i sa živima. Draga braćo i sestre, evo, nek nam ovo bude poticaj da nikad ne zaboravimo svoje pokojne. Da se uvijek za njih molimo i nemojte nikad malaksati duhom. Jer vjerujte da svaka izrečena molitva za naše pokojne, pa makar i za pokojne koje ne znamo, ima svoju namjenu. Još nam je preostalo promotriti pakao. Dakle, neprihvaćanje Božje ljubavi rezultira vječnom udaljenošću od Boga. Vječna osuda ne niječe Božje milosrđe, već naprotiv. Ono svjedoči o Božjem milosrđu koje čovjek nije prihvatio i time samoga sebe osudio. Četvrti Lateranski sabor potvrđuje postojanje pakla. Već u Starome zavjetu vidimo ideju Šeola i vidimo tu obrise pakla. To je bilo stanje u kojem idu duše koje su daleko od Boga i žive u stanju polupostojanja, u stanju sna. Proroci Šeol promatraju kao mjesto gdje odlaze grešnici, a pravednici idu u visine. U Novome zavjetu govor o paklu je mnogo jasniji i ima 4 bitna elementa. Da bi netko završio u paklu, morao je počiniti neoprostive grijehe. Pakao, i to je drugi element, bitno razlikuje pravednika od grešnika. Pakao je isključenje s života s Bogom. I svakako, četvrto, u paklu postoji patnja, i to fizička patnja osjetila. Međutim, pakao se čini apsurdnim po 2 vida. Prvo, teško je zamisliti što to čovjek može učiniti toliko zlo da zasluži vječnu kaznu. I drugo, teško je shvatiti da Bog ne dopušta mogućnost kajanja nakon smrti. U svakom slučaju, tradicija govori i o mukama, to sam već spomenuo, i to o 2 vrstama muka. To su prvo unutarnje muke, frustracija, beznađe, samoća, napuštenost, i vanjske patnje. To je vječni oganj koji ukazuje na vanjsko djelovanje i mučenje osuđenika. Pakao je oduvijek smatran vječnim zbog nemogućnosti pokajanja nakon smrti, te zbog konačne vrijednosti počinjenih dijela. Tko je jednom dospio u pakao, dovijeka u paklu ostaje. Crkva ipak nikoga nikada nije proglasila osuđenim. Vjerujemo da će se mnogi spasiti, jer Bog mnogima kroz život daje znakove kako bi ih potakao na obraćenje. Bog je također jedini pravedni sudac i koliko god mi ljudi maštamo, pretpostavljamo, Bog je jedini koji nas u potpunosti poznaje i jedini koji može donijeti pravednu odluku. Bog također želi spasenje svih ljudi, zato šalje Isusa Krista. Također, Bogorodica nas zagovara kod Boga, zagovara naše spasenje. Nadalje, da bismo dospjeli u pakao, kao što već rekoh,
potrebno je počiniti neoprostivi, odnosno takozvani smrtni grijeh. A da bi smrtni grijeh bio smrtni, odnosno da on bude teško počinjeno djelo, mora biti počinjen posve slobodno i posve svjesno. Također, Bog nam je dao i čistilište kao sredstvo ostvarenja Božje ljubavi i milosrđa spram čovjeku. Daje nam, kako kažu Amerikanci, second chance. Daje nam još jednu mogućnost da se spasimo od vječne propasti. Međutim, kroz povijest je postojalo nekoliko teorija koje smatram zanimljivim da ovdje iznesem. Prva, meni iznimno zanimljiva, je Origenova teorija apokatastaze. Origen smatra kako će na koncu vremena se sve vratiti u prvobitno stanje. Ova teorija temelji se na filozofskom aksiomu prema kojem je kraj jednak početku. Origenizam je osuđen 543. godine. Shodno tome, Grgur Nisanski, najveći zastupnik origenizma, smatra kako je zlo samo po sebi ograničeno. Stoga ni pakao ne može biti vječan. Dakle, ako je zlo ograničeno, ne može imati vječnost. Evagrije Ponski smatra da pakao nije vječan i smatra da on postoji samo radi pročišćenja. Vrlo slično čistilištu, teologiji čistilišta. I kad se dogodi to pročišćenje, prestaje postojati. Gotovo. Ali naravno, njima se protive, Bogu hvala, Sveti Toma i Sveti Augustin, koji čuvari našega pravovjera. Vrlo je zanimljivo promotriti i teorija o spašavanju svih ljudi, odnosno o nadi u spasenje svih ljudi. Ovu teoriju razvio je već spomenuti švicarski teolog Hans Urs von Balthasar. I Balthasar svoju teoriju temelji na teologiji nade. Balthasar nipošto ne nječe postojanje pakla, već se čvrsto nada kako će pakao ipak ostati prazan, jer će svi priznati Boga, pokajati se sa svoje grijehe i time postići vječno spasenje. Međutim, koliko god je ova teorija zanimljiva, ona ima svojih posljedica. Jer reći da je pakao prazan znači da u njemu ne obitavaju, odnosno ne žive demoni i Sotona. A s druge strane, nadati se spasenju svih ljudi moglo bi ljude odvesti u preuzetnost, da se oni ne trude steći spasenje jer će reći, ma svejedno ću ga dobiti. U ovome kontekstu treba promotriti i pitanje limba. Pitanje limba se rađa kad su u pitanju djeca koja su umrla bez krštenja, a znamo da je krštenje nužno za spasenje. Nauk o limbu prvi donosi Pelagije, koji smatra da djeca bez krštenja ne mogu ići u raj, ali niti ne mogu ići u pakao, već idu u limb, u stanje koje je nekako između. Pistojska sinoda iz 1786. godine potvrđuje ovaj nauk govoreći da djeca idu u limb gdje su kažnjena kaznom osude, ali ne i kaznom vatre. U kontekstu limba, Sveti Toma Akvinski smatra da limb ima dva dijela. Prvi je onaj u kojem su pravednici i patrijarsi koji su se rodili prije Krista. Ovaj dio je prolazan i oni će pristupiti u raj nakon konačnog Kristovog dolaska. A drugi dio je onaj u kojem se nalaze djeca koje su umrla bez krštenja. Ovaj dio limba je vječan. Iako danas limb nije dio službenog nauka katoličke crkve, limb nikada nije ni negiran. O pitanju djece koje su umrla bez krštenja, crkva tu djecu preporuča Božjem milosrdnom sudu i nada se u njihovo spasenje. Dragi slušatelji Radio Marije Makedonije, završit ćemo današnju emisiju sa promatranjem o anđelima i o demonima. Pa krenut ćemo s anđelima. Što više crkva o anđelima šuti, društvo ljudima nudi krive slike o njima. Pa sjetimo se samo koliko po raznim knjižarama možete naći razne sličice o anđelima,
razne skulpturice o anđelima, razne knjižice, priručnike kako do svoga anđela, kako ovo, kako ono. A crkva danas doista o tome šuti. Međutim, učiteljstvo anđele smatra posrednicima Boga i ljudi. Oni ljude dovode do Boga i uzdižu ih u svjetotajstava. Svetopismo, tradicija, liturgija crkve jasno svjedoče o postojanju anđela. Na 4. Lateranskom koncilu potvrđeno je da su anđeli stvorena bića. Oni su netjelesna bića duhovne naravi te su obdareni milošću i slobodnom voljom. Nauk o anđelima je drugotnog značaja, jer oni proizlaze i upućuju na središte vjere koje je Bog. Dakle, svrha, cilj i misija anđela nije to da oni same sebe pokazuju, već da ukazuju na Boga. Hebrejski naziv za anđele je melek, te ta riječ izvorno znači glasnik, odnosno poslanik. Stoga su anđeli, dakle, Božji glasnici. Oni kada nose glas, ne nose glas o sebi, ne nose svoj glas, već nose glas o onome tko ih je poslao. Anđeli su oni po kojima je Bog bliz čovjeku. U Svetome pismu anđeli imaju ulogu tumačenja proročkih viđenja, nadahnjuju čovjekova djelovanja. Anđeli svakako uvijek djeluju uz Boga i nikada ne djeluju sami. No, Bog bi mogao djelovati i bez anđela, ali bi morao pronaći načina da djeluje po stvorenju. A anđeli imaju upravo to ulogu jer oni i jesu stvorenja. Pseudo Dionizije Areopagit donosi hijerarhiju anđela i smješta ih u 9 korova, odnosno u 9 ljestvica. I govori kako anđeli imaju krila koje ukazuju na lakoću, na lepršavost, ali i na nenapornost i nenametljivost Božje poruke. Dakle, Božja poruka nikada nije naporna i nikada nije nametljiva. Ona je ponuda koja se može prihvatiti, ali može se i odbiti. Sveti Toma smatra anđele posve duhovnim bićima i posve nematerijalnima. Danas ipak neki teolozi govore da anđeli jesu bestjelesni, ali oni nisu i nematerijalni. Ako jest, tada svakako tu materiju treba shvatiti u puno širem kozmičkom kontekstu od onoga kojega mi poznamo. Malo o demonima. Dakle, već u knjizi Postanka čovjek doživljava zlo tako snažnim i moćnim da je nemoguće da ga uzrokuje čovjek. 4. Lateranski sabor govori kako je čovjek sagriješio na poticaj đavla. Također govori kako je đavao prvotno bio dobar anđeo, ali je postao zao. Bog je đavla i demone stvorio kao dobre, ali su se odrekli Boga. I tako su demoni stvorenja potpuno zatvorena u sebe. Protiv sebe, ali ne samo protiv sebe, već i protiv čovjeka. U Starome se zavjetu demoni skoro i ne spominju. A kada ih se spomene, smatra ih se Božjim poslanicima, kao što je primjer kod Joba. Bog šalje, dakle, đavla da bi Joba naučio lekciju. Stari zavjet je relativizirao bogove i demone zbog opasnosti prijetnje monoteizmu. U Novome zavjetu pak sjetimo se, đavo je napasnik, on napastuje samoga Krista, on ga želi okrenuti od očeva nauma i to mu je prvotna zadaća, razdijeliti ljude od Božjega nauka. A uostalom, to mu i sama riječ znači, riječ diabolus znači podjela, razdjela, razdjeljenje. Tako se on, đavo, pojavljuje kao onaj koji pred Bogom optužuje čovjeka. Doduše, optužuje ga istinito, dakle on ne laže, ali je to zauzimanje za pravednost bez milosrđa. Dakle, sve što ima istinito, ali zlo u čovjeku iznosi i to ne s namjerom da čovjeka spasi, već da ga uništi. Đavoli djeluju snažno protiv čovjeka i pod svaku cijenu ga žele odvući od Božjeg nauma. Međutim, u Kristu oni upoznaju Božju ljubav prema čovjeku.
Karl Barth smatra kako demoni u teologiji očekuju da ih se promatra iznimno zanimljivima. Stoga nije ni čudo da običavaju uzeti najbolje teologe da ih učine još zanimljivijima. Dragi slušatelji Radio Marije, hvala vam na pažnji. Večerašnja emisija je, nadam se, mnogima od vas pomogla da shvate temeljna načela eshatologije. I prije nego li zaključimo ovu emisiju, odnosno zaključit ćemo je sa molitvom za pokojne. Kratko se saberimo, zazovimo Duha Svetoga, jer Duh Sveti je ono svjetlo koje obasjava nas da bi pokazao sve ono dobro u nama i kako bi nam isprosio spasenje. Nebeski Oče, od Tebe dolazi naš život i Tebi se svatko vraća. Dao si nam taj boravak na zemlji kako bismo se pripremili na sudjelovanje u Tvojoj vječnoj ljubavi. Ne koristimo uvijek dobro ovo vrijeme i neki, nažalost, odbijaju Tvoje prijateljstvo. Drugi pak žele biti s Tobom, tražeći istinu, pravednost i dobrotu. No, ljudska slabost zamračuje čistoću duše. Zato, nakon smrti, trebaju najprije proći kroz čišćenje, kako bi se konačno mogli susresti s Tobom lice u lice. Molimo Te za sve naše pokojne koji trpe u čistilištu, prepoznavajući jasno u svjetlu Tvoje ljubavi vlastitu nesreću, propuste i grijehe zemaljskoga života. Oče milosrdni, oslobodi od trpljenja one za koje je Tvoj ljubljeni sin prolio svoju predragocjenu krv. Znamo da prazna riječ ili mnoštvo riječi ne mogu pomoći ni spasiti naše pokojne. Zato želimo zajedno s Isusovom krvlju prikazati i svoju krv kao znak ljubavi i solidarnosti. Neka trud našega rada, vjernost Bogu, strpljivost u trpljenju i uzajamna ljubav probijaju granicu smrti te pridonesu skorom i potpunom sjedinjenju naših pokojnih s Tobom. Molimo Te prije svega za sve one kojima dugujemo posebnu zahvalnost, od onih kojih smo primili život, vjeru i druga dobročinstva. U svome milosrđu također pogledaj na one kojih se nitko ne sjeti. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila njima. Počivali u miru Božjem. Amen. Dragi slušatelji Radio Marije, laka vam i ugodna noć i ne zaboravite prije spavanja izmoliti jedan barem Oče naš za sve one pokojne koji su u zagrljaju, nadamo se, Boga i koji ga gledaju licem u lice. Pozdravljamo vas iz studija Radio Marije Makedonije. Hvaljen Isus i Marija.